replike. Prvu repliku je tražila gospođa Dalija Orešković. Zahvaljujem. Evo kolegice, sviđa mi se ova sintagma blokirane institucije. Da, Hrvatska doista je blokirana, odnosno njezine institucije su takve. I to zato što je njihov kroj krivo postavljen od krivog dana. I tijekom dana, evo i neki drugi klubovi su spomenuli da bismo zbog upravo ovako loše političke klime i koruptivne političke stranke na vlasti trebali razmotriti model po kojem bi se u regulatorna tijela čelni ljudi birali nekom drugom ili drugačijom većinom ili drugim modalitetom izbora, a ne pukom voljom vladajućih. To je jedna stvar. A drugo što želim napomenuti, mi imamo problem i medija koji ne mogu dobiti nacionalne koncesije, a primjerice radi se o televiziji N1. A upravo se tu radi o mediju na kojem oni koji recimo nikada ne mogu doći na HRT imaju priliku nešto za reći. I tu se vidi to zagušivanje prostora jednoumljem i jednopartijskim propagandnim porukama koje uglavnom doista stižu sa HRT-a. Hvala lijepa. Odgovor. Blokada je institucija. Ona je vidljiva iz razloga što postoji jasna sprega vladajućih struktura, vladajućih moćnika, korumpiranih i blokiranih medija i blokade pravosuđa. Današnji vladajući moćnici mogu raditi što hoće, jer ih nema tko prokazati, jer su putem razno raznih medijskih konferencija i inih načina korumpirali medije, putem HEP-a, PPD-a itd., puno sam o tome govorila, dakle nema ih tko prokazati, a nema ih ni tko procesuirati, jer su blokirali pravosuđe. Rak rana hrvatskog društva jest pravosuđe, rak rana pravosuđa jest DORH, a to ponovno vidimo i ponovno tomu svjedočimo u slučaju Žalac koji ne prestaje, gdje DORH i USKOK nisu ništa spornoga vidjeli, a hrvatska ministrica je završila u zatvoru nakon što je Europsko tužiteljstvo pogledalo u te papire koje je odbilo hrvatsko tužiteljstvo. Gospodin Bolje. Kolegice Vidović Krišto, ništa čudno ovo imenovanje iz komunističkog sistema ljudi koji su bili odani, jer jednostavno na čelu hrvatske vlade je čovjek koji je diplomirao na Kardelju, Marksu, i on zna metode, samo više nije Beograd odan, nego Brisel. Tako da metode nisu nepoznate, samo se možda vremena mijenjaju i drugi gradovi. Počinju sa B, pija Beograd, sad kako se zovu Budipešta, kako Brisel, kako se sve zovu. Uvijek sluge, samo evo, drugih gospodara. Tako da ovo meni nije začuđujuće ovakva imenovanja tih ljudi, starih kadrova, koji su dobili preporuke od Gordana Jandrokovića prije 10 godina da upravljaju neovisnim medijima, to je više nego katastrofalno. Ali mene nije to razočarajuće, vjerujem i vama da ste vi to očekivali da će biti ovako. Gospođa Krišto, izvolite. Ne bih komentirala koliko je to razočaravajuće, jer vidimo da su hrvatski građani uistinu već polako izgubili strpljenje. Ja ću samo reći da sve te rabote koje se događaju, koliko su god kompromitirajuće, brutalne, u potpunosti se obaspravljuju hrvatski građani, ona većina hrvatskih građana. Toliko moram reći da je to dodatan motiv za izboriti se za uređenu Hrvatsku. I po taj mandat naroda idemo. Uredit ćemo Hrvatsku i riješiti je ovih vladajućih oligarhija koji im rade o glavu. Gospodin Borić. Lijepo kolegice Krišta. Ne znam kako da počnem ovu repliku, jer sjećam se jednog kolege ovdje u sabornici, zvao se Ivan, i stalno nam je prijetio gore baš iz vašeg kuta kako će doći sa stotine momaka i sve će nas smijeniti na tim izborima 2020. Pardon. I njega danas nema, eto, predaje ekonomiju, odlazi i govori opet sve iste riječi koje i vi ponavljate. I vi nama prijetite u svakoj toj raspravi. Doći će Karolina i sve će vas pozatvarati i Hrvatska će biti konačno onako kako ona želi. Vi slušate što vi govorite ovdje. Vaša svaka rasprava je određena prijetnja. Prozivali ste i neke ljude, poduzetnike, i završili ste, čujem ili čitam, o nekakvim sudskim sporovima. Jeste li se pozvali na imunitet u tim sporovima, ili ćete kao pravi, istinski borac za pravdu
boriti se na tom sudu i dokazati sve što to govorite i o njima i o nama. Ja nemam potrebe za tim, vrijeme, ali nas vrijeđate u svakoj raspravi. Vrijeme, a rasprava nije i prijetnje. Izvolite odgovor. Prijatelj vašeg predsjednika Plenkovića i vaš koalicijski partner Milorad Pupovac je također ovu konstataciju izgovorio, rekavši da ja kada pozivam na zakonitost i poštivanje Ustava da prijetim. Naravno da je vama prijetnja funkcionalna vladavina prava, zato što tada dolaze na vidjelo vaše rabote. I naravno da imate strah i naravno da zbog toga i vrijeđate. Dakle, kada vi govorite o pravosuđu, pozivate se na pravosuđe, možete jedino se sakriti i sramiti se, jer ste ga vi blokirali, a ponavljam, nije samo slučaj Žalac dokaz za to. Pune su ladice USKOK-a i DORH-a vaših predmeta koje vi ne dopuštate da se procesuiraju. Ali doći će dan, i zato budite, stvarno budite oprezni, dolazi dan kada svi moramo polagati račune. I svi ti predmeti će se otvoriti i morat ćete odgovarati za iste. I sada, nemate više replika, nastavljamo sa pojedinačnim raspravama i na redu. Gledatelji, hvaljen Isus, Bog Isus Krist, put, istinu i života. Vidite, ovo je jedna lijepa slika, znači upisana u Bibliji, u biblijskom izvještaju, kako je Bog Isus Krist činio čuda, liječio, otvorao ljudima oči, pokazivao pravi put. Znate, u ono vrijeme kad se Bog prije oko 2000 godina utjelovio, znate, i kada je pokazivao ljudima da je Bog svoja čuda i ljudi su to s vremenom i shvaćali da je apsolutno Bog, druga božanska osoba Svete Trojice, to je bila velika čast, znate, gledati u Boga direkt. Bog se utjelovio, uzeo tijelo čovjeka, vječan, savršen i došao među nesavršene ljude, znate. Ali eto, i onda to, nažalost, većina nisu znali cijeniti i proganjali su Boga. Bog je to sve, znate, ovaj koncept vremena, to za Boga ne vrijedi. Bog je znao što će biti, ali opet je ljudima dao nadu i spas, onaj ko hoće, nevjerovatno nešto. Evo vidite. Lijepac i Bog Isus Krist je učinio da progleda, znate. Znate, Bog je jedina nada, jedini spas, jedina istina, jedina pravda. Uvijek to svaki video spomenem i spominjat ću. Bog je iznad svega jedini savršen. Evo, što se tiče zemaljskog, Hrvatske, Sabora, imaju li institucije, bilo koja više institucija u Hrvatskoj, više bilo kakvog smisla. Nema javne tajne, institucije su blokirane. Stanje je katastrofalno, dokad će to trajati, to samo Bog zna. I samo Bog Hrvatskoj može pomoći i cijelom svijetu, znate. To nek vam bude uvijek na umu, samo Bog može pomoći. Evo. Toliko za video, recite svoje mišljenje, lajkajte, komentirajte, pretplatite se na kanal. Hvala, pozdrav.